Kada je krajem 19. veka inovativni Rudolf Diesel u Nemačkoj pokrenuo prvi motor sa unutrašnjim sagorevanjem, kao energent je koristio biljno ulje. Ali sudbina je htela da njegovo ime više od 100 godina poistovećujemo sa jeftinijom frakcijom nafte ili kako uobičaji smo da je zovemo dizel gorivo. Dakle, od nastanka motora koji je promenio svet, biljna ulja su mogla da imaju mnogo veći značaj, ali jeftinija fosilna goriva potisnula su ih iz sveta motoristike. Ipak, sećanja na prapočetke vaskrsavala su s vremena na vreme ideju da poljoprivrede postane značajniji faktor u sektoru energetike. Istina, takve ideje su postajale glasnije samo u trenucima periodičnih energetskih kriza i nestajale su već sa normalizacijom proizvodnje i plasmana naftnih derivata. Kada smo mi u pitanju, istraživanja usmerena ka proizvodnji ulja, odnosno biodizela, su aktualizovana 1992. godine u vreme embarga i problema sa uvozom nafte. Čim je to prevaziđeno, istraživački entuzijazam je zamro. Drugi povod za razmišljanje na tu temu dočekali smo kada smo stali na prvu stepenicu pridruživanja Evropskoj uniji, odnosno asocijaciji država koje insistiraju na tome da se u dizel fosilnog porekla umešava biogorivo u malim procentima. I tako smo tada veoma glasno zakoračili u svet proizvodnje biodizela. Istina, ubrzo smo veoma tiho sišli sa te staze. 2007. godine završena je izgradnja jednog tada velikog pogona za proizvodnju biodizela Victoria Oil u Šidu. Proizvedeno je negde oko 27.000 tona, međutim vrlo brzo je i ta proizvodnja zamrla kao rezultat ekonomski neprihvatljive praktično proizvodnje biodizela, obzirom da su izostala bila podsticajna sredstva bilo kakva od strane države. Razlozi koji su doveli do takvog epiloga pre svega su bili u odsustvu volje zakonodavaca da umešavanje biogoriva u fosilna učini obaveznim za rafinerije. Ipak, konačni udarac država je biodizelu zadala kada je 2013. godine i na ovo gorivo uvela akcize u visini od preko 40 dinara. Danas su one narasle preko 60. Naravno, u sve ovo treba dodati i činjenicu da stalni rast cena biljnih ulja nikoga nije inspirisao da ih pretvara u energent. Cena jestivog ulja je stalno rasla, s obzirom na to da je osnovna sirovina za proizvodnju biodizela su trigliceridi, odnosno biljna ulja koja se dobijaju u proizvodnji, odnosno u njivskoj proizvodnji. S obzirom na to da je nama za potrebe biodizela potrebno oko 2,5 kg semena, da li uljane repice ili suncokreta kao osnovnih sirovina za proizvodnju biodizela, a da cena ulja učestvuje u ukupnoj ceni proizvodnje biodizela sa nekih 85 do 90% ukupnih troškova. To je praktično učinilo, ajde da kažem, sve manje rentabilnu proizvodnju biodizela. Zbog svega ovoga, Srbija, iako ima nemale kapacitete za proizvodnju biodizela, ne važi za zemlju u kojoj se taj energent odomaćio. Mi procenjujemo da na teritoriji Republike Srbije imamo instalisanih oko 150.000 tona instalisanih kapaciteta za proizvodnju biodizela. Od toga je 100.000 tona i Victoria Oil u Šidu koja je zatvorena u potpunosti, koja ne radi. Zatim imamo 25.000 tona kapacitet u FAM Kruševac koja nikada nije ni saživela njihova proizvodnja. Pogon je izgrađen, ali nikada nije proradio. I ostatak nekih 25.000 tona se nalazi u okviru malih mini i mikropogona za proizvodnju biodizela. Naime, u periodu tamo između 2005. i 2012-13. godine pušten je u pogone nekih desetak pogona kapaciteta 1000-1500 tona proizvodnje biodizela godišnje i plasirani na tržište više desetina mikropogona koji su kapaciteta nekih 500-600 litara biodizela na dnevnom nivou u okviru koga ljudi praktično proizvode biodizel za sopstvene potrebe. S obzirom na činjenicu da trenutno biljna ulja i dizel prerađuju samo mali pogoni, ne iznenađuje da su iskustva prečesto problematična. S obzirom na to da se radi o pogonima u kojima nije ispoštovana celokupna tehnologija proizvodnje biodizela, moram reći da je kvalitet takvog biodizela vrlo diskutabilan. U ovakvim, pre svega tim mikropogonima, nije ispoštovana celokupna tehnologija, ne postiže se kvalitet biodizela predviđen standardom. Međutim, iskustva korisnika sa namešavanjem malih količina, odnosno manjih količina biodizela, 20, odnosno 30 zapremijskih procenata biodizela u fosilni dizel, pokazuje u principu relativno dobre rezultate, odnosno nisu se javljali veći problemi u primjeni ovakvog biodizela. Ipak krucijalno pitanje koje se danas postavlja ispred svake priče o proizvodnji biodizela jeste činjenica da je izbor između skupih energenata i hrane čije su cene takođe poletele ka stratosferi jednak dilemi iz tamnog vilajeta, čuvenom ko uzme kajaće se, ko ne uzme kajaće se. Teško je sad tu biti, u ovom momentu biti dovoljno pametan i kazati šta je pametno uraditi. Cene uljarica nikada više nisu bile nego što su sada. Cena uljarica značajno povećava i ukupne troškove proizvodnje biodizela. Država pre svega bi trebala da proizvodnju uljane repice kao osnovne sirovine za proizvodnju biodizela trebala bi da izjednači sa proizvodnjom industrijskog bilja. Znači treba da obezbedi podsticajna sredstva za proizvodnju uljane repice, zatim treba da definiše garantovanu cenu uljane repice i da obezbedi otkup svih ugovorenih količina uljane repice. Ipak, baveći se ovom problematikom, na Departmanu za mehanizaciju Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, profesor Tomić ističe da bi šansu u upotrebi biodizela otvorila valorizacija nus proizvoda, poput uljane pogače i glicerina, prvog u stočarstvu, a drugog u proizvodnji briketa za loženje. Uprkos tim mogućnostima, on smatra da je ipak realnije prerađivati otpadna ulja, kao i biljke koje pokušavamo da iskorenimo iz svog okruženja. Radimo upravo na iznalaženje novih sirovina, odnosno novih biljnih vrsta koje bi mogle eventualno da se koriste u proizvodnji biodizela, a koje nisu konkurenti, odnosno koji ni na koji način ne konkurišu hrani, odnosno ovim jestivim kulturama. Znači, niti se bazira na krčenju šuma ili proširivanje obradivih površina, niti da se na bilo koji način konkuriše površinama na koje se koriste za proizvodnju sirovina namenjenih za ishranu ljudi. Do sada smo došli do vrlo interesantnih zaključaka. Postoji veliki broj, pre svega tih takozvanih invazivnih kultura čije sakupljanje semena je vrlo bitno, odnosno sakupljanje i uništavanje, te se takve sirovine mogu, umesto da se unište, mogu se mnogo bolje iskoristiti za proizvodnju biodizela. Takođe, naše neke procene da se iz ovog HoReCa sektora, odnosno sektora iz domaćinstava, realno se može sakupiti negde oko 10.000 tona ulja godišnje koji bi mogo praktično da se iskoristi za proizvodnju biodizela, koji bi mogli da dalje da koriste recimo gradski saobraćajni prevoz po velikim gradovima ili nešto slično. I možda je ovo zapravo najkraća prečica ka promociji biodizela. I korovi i otpadna ulja su nam problem. Stoga svaka mogućnost da jedan problem pretvorimo u potencijal za produkciju energenata treba podrobno ispitati i sistemski podržati.